Sljedeći u muškoj konkurenciji je Šefik Čizmić, savez za sport i rekreaciju invalida općine Cazin, za osvojeno prvo mjesto na državnom prvenstvu u stolnom tenisu. No ja želim podsjetiti da je Šefik Čizmić onaj momak koji je u specijalno izrađenom biciklu vozio biciklistički maraton od Cazina do Srebrenice. Zamolit ću gospodin ministre da gospodinu Čizmiću uruče nagradu. Naravno, iskrene čestitke svim nagrađenim za izuzetnu upornost, istrajnost i volju koju su pokazali ostvarujući ove rezultate u protekloj 2012. godini. Puno sreće i još bolje rezultate vam od srca želimo i ugodnim trendama.